A evo, prije nego li uđe u crkvu, još će popričati i on malo s nama. Radi se o načelniku općine Zemunik Donji, Ivica Šarić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledateljima Dijadora televizije. Evo, hvala Ivice na vašoj pomoći i na ovome javljanju. Recite nam malo o samom životu u općini Zemunik. Vidimo i sami, od jutra je živo, to je tranzitna općina, napreduje, stalno se nešto radi, gradi. Evo, što ima novo kod vas? Pa ima svega, evo, pa najprije sad smo u nekom stavljeničkom raspoloženju već nekoliko dana. Počevši od naših sportskih manifestacija, nogometnih, malo nogometnih turnira, smo imali neke zabavne programe i na vlaki i u centru. Imali smo prekjuče u subotu jedan jako dobar izvanredan koncert Opće opasnosti u Gornjem Zemuniku i moto susret. Time sam izuzetno zadovoljan, to je prvi puta, okupili smo preko 2000 ljudi, možda i 2500 ljudi. Nijednog incidenta nije bila, to se je bila odlična, koncert je bila prva liga, Opća opasnost je bila na nivou. Evo, danas imamo, znači, baš svečanost blagdana naše kraljice mira, kraljice Hrvata. To je naša fešta, naša zaštitnica. Imamo večeras koncert Klape Intrade na mjestnom trgu doktora Franje Tuđmana u Donjem Zemuniku i sve pozivam sve ljude dobre volje, neka dođu, neka se odazovu, da nam se pridruže. Što se tiče aktivnosti, mi radimo stalno nešto, mi smo, znači, općina koja praktično nikad ne miruje, stalno nešto radimo, stalno smo nekim aktivnostima. Evo, sada radimo sportsku dvoranu, intenzivno radimo na tome nakon dugo vremena i dugo priča o tome. Imamo sada, znači, gradilište, otvoreno gradilište, izašli smo iz zemlje i sad pripremamo konstrukciju. Očekujemo da ćemo u nekih sljedećih 7-8 mjeseci imati završenu dvoranu. Radimo kanalizaciju, jedina smo općina koja radi kanalizaciju u ovome dijelu Zadarske županije, rekao bi šire, osim ovih zaobalnih koje su na moru ili koje su na neki način prioritetne. Radimo nogostup u naselju Smoković, čime ćemo značajno povećati sigurnost prometa, pješačkog prometa na tom dijelu županijske ceste, koja je inače jako prometna i jako, kako bi rekao, prezauzeta je sa prometom, pogotovo teretnim, jel? Radimo svašta, radimo i igrališta, u centru renoviramo, u Mostaru renoviramo, to je zgradimo u Mostaru novo igralište. Slušamo što naši ljudi trebaju i nastavimo na taj način se postaviti i tako postaviti naše prioritete. U petak je bila i svečana sjednica, dan općine, bili su visoki uzvanici, saborski zastupnici, lokalni dužnosnici. Koji su možda naglasci bili na toj sjednici i koga ste sve nagradili? Pa da, svečana sjednica je bila u petak, ja sam bio iznenađen odazivom ljudi koje smo pozvali. Bili su nam tri državna tajnika, bio je župan sa svojim suradnicima, bili su nam direktori naših javnih poduzeća, moji kolege, načelnici susjednih općina. Pa malo ko da se nije odazvao, mogao bi na prste jedne ruke nabrojiti, uglavnom zbog nekih zauzetosti od ranije. A znate što je svečana sjednica, tu se uvijek razgovara o nekim projektima, programima, onome što je odrađeno u prošlosti, onome što se planira u budućnosti, jeli. Ono što je možda najbitnije istaknuti, da je državni tajnik naš Zadranin Šime Erlić bio ime ministarstva regionalnog razvoja, najavio je novu omotnicu EU sredstava, nekih 24-25 milijardi eura koje su na raspolaganju. Mi smo do sada jako dobro koristili ta sredstva, bili smo neko vrijeme prvi po povlačenju EU sredstava u Zadarskoj županiji i 8. u Hrvatskoj. Nadam se da ćemo taj trend zadržati i dalje. Nagradili smo one koje smo smatrali da ih treba nagraditi. Ja bih tu najprije istaknuo naše učenike, najbolje učenike ili učenike generacije u osnovnoj školi. To je jedna curica Šara i jedan momak Zdurić. Oni su naši dobitnici novčane nagrade općine Zemunik kao učenici generacije. A naše cure koje su sad završile 6. razred osnovne škole, one su prvakinje, državne prvakinje u malom nogometu ili u futsalu. Znači, cijeli razred igra nogomet, ima ih 6 ili 7 razreda, sve igraju nogomet i samo su pojačane s jednom iz 4. razreda, jednom još malo manje od njih. Ja im od srca čestitam, to je bio jedan veliki dan za Zemunik, a i za zemunički sport. A općenito je sport obilježio ovu godinu u Zemuniku jer su nekoliko naših klubova osvojile prva mjesta u svojim rangovima natjecanja i plasirali se veći rang, recimo malo nogometni klub 8 mladih iz Smrdelja, oni su osvojili prvo mjesto u malo nogometnoj ligi, trećoj županijskoj, ušli su u drugu. Nogometni klub Zemunik je osvojio prvo mjesto u drugoj županijskoj i plasirao se u prvu županijsku, tamo gdje mu je realno i mjesto, a boćarski klub Bulin iz Zemunika je osvojio prvo mjesto u prvoj županijskoj ligi, igraju kvalifikacije drugu Hrvatskoj i nažalost u finalu smo izgubili od bolje ekipe Šibenika i kvalitetnije.
i sve njih ste nagradili godišnjom nagradom općine Zemunik. Tako je, sve njih nagradili godišnjom nagradom općine Zemunik i plus toga su dobili novčanu nagradu odlukom općinskog načelnika, to je smene. Odlično, hvala vam puno, mi ćemo pratiti i dalje, znam da imate puno planova. Pa naravno da imamo planove, stalno radimo na projektima, stalno radimo na nekom razvoju, stalno radimo na gledanju u budućnost. Na gledanju u budućnost, gledamo naprijed, gledamo što našem ljudima najpotrebnije i vodimo se s njihovim nekim željama i njihove želje su nama obaveza da i što bolje kvalitetnije odrađujemo u operativi, jel, i na terenu. Evo, pustit ćemo vas sad na misu. Hvala lipa, evo, već malo i kasnije. Evo, hvala načelniku, išao je sada na misu, poslije procesija, to smo već sve čuli, blagdan kraljice Mira se svečano slavi u Zemuniku, a mi ćemo ostati još malo tu. Ostanite još malo u Zemuniku, meni se čini da cijelo jutro tamo zvona crkve, ali to je baš onako lijepo i paše uz blagdan kraljice Mira.